Ženski broj 1 u badmintonu, kineskinja Wang Shuxian je pobjeda nad Japankom Eriko Hirose po prvi put pobjedila na otvorenom prvenstvu Engleske u badmintonu u nedjelju. Wang Shuxian je nakon početnog vodstva 17-12 posustala te je njena protivnica osvojila 5 poena zaredom. Osjećala sam se malo nervozom nakon izjednačenja kod 17-17, rekla je najbolja svjetska badmintonašica i dodala da je nakon toga učinila sve da ostane mirnom i da pobjedi protivnicu.